Ja sam Nikola Babić iz Banja Luke, predstavnik sam mladih za boljitak iz Republike Srpske. Ovdje na Igmanu nalazimo se već 3 dana u sklopu Boljitkove političke akademije. U sklopu Boljitkove političke akademije slušali smo razne edukativne sadržaje koji nam služe kao pomoć i priprema nas mladih potencijalnih kandidata za naredne izbore.